Odradio sam bike fitting kod Dejana Vračića u Mariboru, profesionalnog bike fitera kod kojeg su mnogi poznati biciklisti i cestovnjaci i ostali dolazili i odrađivali svoje fittinge. Meni je to bila velika želja već nekoliko godina ići kod njega to odraditi i evo sad se napokon to i ostvarilo. I jedna zanimljiva činjenica koliko je svijet mali, znači tijekom razgovora smo zaključili da smo on i ja vozili za isti klub, a to je biciklistički klub Loborika. Ja sam tada vozio 2007. negdje i on je isto vremeno bio u klubu. Međutim, ja sam tamo bio samo nekoliko mjeseci, jer sam tada još uvijek bio u srednjoj školi. Završavao sam srednju školu i nismo se stigli sresti na treninzima, ali evo da, znači isto vremeno smo bili u istom klubu. Samo ću dodati da me Dejan oduševio svojom pozitivnom energijom i stručnim znanjem, tako da evo topla preporuka kako god ima potrebu za bike fittingom, nek mu se javi, nek odradi kod njega fitting, evo stvarno nećete požaliti. Šta je to bike fitting i zašto se on radi? Vrlo je važno naglasiti da bike fitting je tu da tvoje trenutno postojeće stanje tijela i tvoje postojeće stanje fleksibilnosti prilagodi tvom biciklu. Znači, ti ne ideš na bike fitting kod doktora koji će ti reći nisi dovoljno fleksibilan, ne znam, u leđima ili nešto i onda da ti on da nekakve vježbe da to popraviš. Znači, to nije to, nego ti dođeš tamo takav kakav jesi i onda se prema tvom stanju bicikla prilagođava tebi tako da ti ona najbolje odgovara za tvoju vožnju, za tvoj stil vožnje. Mi kao ljudi nismo savršenih dimenzija tijela, što znači da nam je uvijek, recimo, lijeva i desna ruka nisu savršeno jednake duljine, uvijek je za neki mali iznos razlika u toj dužini ruke, isto tako vrijedi i za noge. Dok je, na primjer, bicikla savršeno izdimenzionirana. Na primjer, kada se mjeri na bicikli ta udaljenost od vrha sica do dna pedale, kad je pedala ispružena prema podu, ta dimenzija je uvijek savršeno jednaka i sa lijeve i sa desne strane bicikle. I sada tu dolazi do problema, na primjer, kako većina ljudi nema jednaku dužinu lijeve i desne noge, znači kako ti na bicikli pedaliraš, tako ti je jedna strana, recimo, dobro podešena, a druga strana će pati. Daću primjer za stopala. Za slučaj da imate recimo krivi gaz stopala, onda se tu gleda koji su vam anatomski ulošci potrebni, da li je to potrebno za oba stopala ili samo za jedno stopalo. I na taj način se popravlja, znači, vaše gazište, odnosno način na koji ćete opterećivati cipelu i pedalu. I to onda kasnije utječe na cijelu geometriju pokreta noge tijekom okretaja pedale. Također, jedan od razloga za bike fitting je ako imate nekakvu ozljedu, pa je zbog te ozljede imate ograničene pokrete tijela. I onda je tu dobro obratiti se nekom stručnjaku koji se bavi bike fittingom, kako bi ti on nekim svojim tehnikama i metodama popravio da ti obje noge jednako rade. Jer ako se to ostavi tako kako je, vrlo je vjerojatno da će doći do neke ozljede tijekom treniranja. To bike fitting možda ne mora raditi svako, ali preporučam raditi svima koji treniraju ozbiljno i koji odlaze na utrke i koji recimo provode tjedno više od 5 sati na biciklu ili nekome ko možda planira otići odraditi nekakav bikepacking izlet gdje će onako biti po cijeli dan na sicu i cijeli dan provoditi na bicikli. Znači, s time ćete si spriječiti eventualne ozljede i spriječit ćete si da dolazi do nepotrebnih upala tetiva. Koji su neki znakovi da bi vam možda dobro došao bike fitting? Da nakon vožnje imate bolove u nekom od dijelova tijela. Najčešće to bude da su vam preopterećene ruke jer ste previše nagnuti na volan, donji dio leđa zna često bolit, da vas žulja sic ili da imate da vas peče kod pišanja, to je isto tako zato što nemate dobro određen sic, ili bolovi u koljenima, ili da vam se upale tetive iza koljena, ili dole na peti, na stopalima, ili da vam trnu stopala, znači to su neke najčešće stvari koje se dešavaju zbog loše pozicije na bicikli. To je što se tiče nekakvih zdravstvenih razloga. Što se tiče nekakvih još dodatno natjecateljskih razloga,
Znači, kod natjecanja je uvijek poanta da ti budeš što efikasniji kod tog pedaliranja. Da ti, znači, svoju uloženu energiju na što efikasniji način preneseš na pedale. Uglavnom, znači, kako biš najefikasnije prenosio svoju snagu na pedale. Znači, dobrim bike fittingom ćeš dobiti i na tome da pri nekakvim jednakim vatima možda štediš više svoje tijelo. Cijela poanta je ta nekakva efikasnost kod natjecanja. E sad, kako taj fitting izgleda? Ajde ovako, najprije ću vam sada pustiti video gdje sam ja pričao o nekakvim predviđanjima šta sam mislio da će se meni na tom bike fittingu promijeniti. Pa ću vam sad pustiti to, a onda nakon toga ću vam ispričati točan tijek kako je taj bike fitting izgledao, dakle smo krenuli, šta smo sve radili i šta smo sve na bicikli promijenili. Pa evo, vidite pogledati. Evo, danas se nalazimo u Mariboru. Došli smo kod Dejana Vračića obaviti bike fitting napokon. To je nešto što planiramo raditi već jako dugo vremena, možda i više od 5-6 godina, nikako da se na to odlučim do danas. Evo, sad nekako imam biciklu koju planiram držati duže vremena kod sebe, a i jedan od glavnih razloga zašto sam se odlučio na bike fitting je što imam problem sa lijevim koljenom i sa tetivom iza lijevog koljena. I onda kad imam više uzastopnih treninga za redom koji su malo intenzivniji ili duži, onda tu dođe do upale te tetive. I to je nešto ono čega se želim riješiti, da se više ta ozljeda ne vraća. Jer onda kad se to dogodi, onda ja moram malo pauzirati, raditi neke malo lakše treninge i dati vremena da se to oporavi ponovno. I to mi se jednostavno više ne da. Isto tako nadam se da će taj bike fitting malo pospješiti kvalitetu mojeg pedaliranja, da će malo se ravnomjernije raspoređivati snaga lijeva u odnosu na desnu nogu. Problem sa donjim dijelom leđa sam također imao. To sam si bio nešto samostalno doma podešavao bike. Osim toga sam bio bacio još vježbe snage za cijelo tijelo i za kor i za leđa, to malo naglašenije. I tu moram reći da se ta bol u donjem dijelu leđa izgubila, ali evo, vidjet ćemo šta će danas profesionalac reći na moju poziciju na bajku. Igrat ćemo se ovako neke moje pretpostavke, da vidim samo koliko ću biti daleko od istine. Znači, pretpostavljam da mi je možda desna noga mrvicu kraća, nisam siguran. Uglavnom imam feeling kad pedaliram da lijeva noga odrađuje većinu posla, a da desna se nekako samo više vuče za njom. Ono, da imam u odnosu na cijeli krug okretaja pedale, da imam u dva navrata kao prazno hoda sa desnom nogom. Pretpostavljam da je nešto, da je razlog tome različita dužina noge. Evo, ne znam šta bi drugo moglo biti, vidjet ćemo šta će reći Dejan. I zanima me također da li će mi reći da je ova rama koju vozim prevelika za mene. Znači, riječ je o Scott Spark iz 2019. godine, L veličina rame. Meni po nekom osobnom osjećaju jako dobro paše, baš sam zadovoljan s tom geometrijom i s tom veličinom rame, ali možda kad idem u onaj kao neki onaj aerodinamični položaj, kad onako baš gazim neki interval, imam osjećaj da se malo previše na prednji dio sica namjestim, što i je položaj za takav intenzitet vožnje, ali svejedno, neko moje subjektivno mišljenje je da može to biti malo bolje. Jedino što ja nemam prostora više di pomaknuti taj sic napred, to je malo nešto što me onako plaši, isto tako vidjet ćemo šta će Dejani na to reći. Ako to bude problem, izgleda da ću onda morat se riješiti dropera, loziti bez dropera i nabaviti neku šipku sica koja ima blagi otklon i onda da taj otklon bude malo prema naprijed. Evo, ne znam, vidjet ćemo. I nadam se samo da što se tiče volana neće morati biti nekih velikih preinaka jer ga više nemam kamo dići. Bajk je kupljena takva kakva je, već je bila malo odrezana vilica, tako da tu nemam baš puno pomoći šta oko toga napraviti, osim da se kupuje nova vilica. Ali evo, sad da ne pametujem previše, idemo odraditi bike fitting pa ćemo znat bolje. Znate iz prošlih videa da sam bio izgubio GoPro i u kutiji od GoProa također je bio trnožac od mobitela, tako da sam ono ostao malo bez opreme. I danas kad je prilika sam tek odlučio kupiti
novi tronožac, tako da sam na putu tu u Mariboru stao kupiti novi tronožac za mobitel. I onda ću vidjeti sad sa Dejanom da li će on biti u redu s time da se dio ili cijeli fitting snimi, pa da vam mogu to malo prikazati. Nisam s njim ništa o tome pričao, nisam ga ništa vezano za to pitao, pa ako on bude s tim ok, onda vam budem to pokazao. Ako ne, nadam se da ću imati barem koju slikicu, pa ću vam prepričati ovako usmeno šta se tamo sve dešavalo. Eto, to je to, idemo na fitting. Ovo je sad javljanje već nakon odrađenog bike fittinga. Šta smo sve promijenili? Znači, spustio mi se sic za nekoliko milimetara, za jedno 5 milimetara otprilike, je išao niže. Pomaknuli smo sic prema naprijed, prema volanu. Volan je išao za čak 2 spacera niže, odnosno sad je na najmogućoj nižoj poziciji što može biti na bicikli. Blokeje na šprintericama smo pomaknuli dodatno unatrag prema petama. Ovo što sam pričao u nekim predviđanjima šta bi meni moji problemi mogli biti, znači bio sam u krivu, došli smo do zaključka da su mi, znači, noge poprilično simetrične i tu nije bilo potrebe za korigiranjem toga. Sad ovako, idemo iz početka. Kako je bike fitting izgledao i odakle smo krenuli? Sve se kreće gledati od stopala. Znači, prva stvar koju je Dejan napravio, morao sam se izut, pregledao mi je stopala, znači kako izgleda moje gazište stopala. Kakav mi je oblik stopala. Vidi sada, lijevo-desno, otisak, znači, je jako slično. Okay? Znači, ne nosi jedna noga više opterećenja. Uh-huh. Za sada imamo klasični srednji stopalni look. Znači, ako bi to bilo popunjeno, uh-huh, znači, već bi ti stopala prunila, već bi ja to vidio kako mi stojiš. Ako je rupa između, onda je visok stopalni look. Znači, tu ako dođe do kojih problema, trnjenja, mrtvenja, s koljenima van, nutra, to se može isto rješavati sa ulošcima ili sa šinima, okay? Kad je uzeo sve te mjere, onda prva stvar koju smo podešavali bili su blokeji na šprintericama. Ok, znači to su moje šprinterice i to su vam blokeji. Znači blokej mi je bio originalno, kako sam si ga sam bio podesio, više ovdje naprijed, znači pomaknuli smo ga u smjeru prema peti i to se ništa ne radi na pamet, nego to je postupak koji je trajao skoro 40 minuta, gdje on mene detaljno pregledao kako stojim, morao sam raditi čučanje na jednoj, na obje noge, znači prvo s jednom nogom pa s drugom nogom. Znači sad gledamo gležnje, znači sad kad nema dodatnog opterećenja, stopala, gležnje su ti ravni, znači ne pruniraju unutra, ne supiniraju prema van, imamo još stopalni lok. E sad pa ćemo napraviti jedan test pod opterećenjem, pa da vidimo šta će se sad dešavati. Prvo meni se samo krenuti. E sad ćeš raditi čučan na jednom nozi. Okay. Onda se sjedneš na nekakav stol, koji je ono poput stola za masažu, gdje onda ti noge opušteno vise prema podu, pa se tu gleda da li ti stopala u tom položaju vise prema vani, da li prema unutra, onda se gleda maksimalna fleksija stopala, znači prema gore, prema dole, koliki je taj kut. I kad se sve to uzme u obzir, onda on već sa svojim iskustvom i znanjem zna kako te blokeje pomaknuti da bi meni odgovarali. I to se radi opet pomoću nekog posebnog alata gdje se šprinterica postavi na tu nekakvu ploču i gdje se onda točno vide prema crtovlju gdje te pločice trebaju stajati. Tu se onda te pločice fiksiraju i nakon toga, što se tiče šprinterica, smo za sada gotovi. Nakon toga sam morao na tom stolu leć i onda on pomoću nekakvih drugih mjernih instrumenta gleda, znači, koliko je moje tijelo fleksibilno. Znači ono kao kad u sjedećem položaju moraš dotaknuti prste na nogama i tako dalje, znači da se sve geometrija tijela ovoga mjeri i fleksibilnost cijelog tijela se mjeri i onda se prema tome kasnije podešava bicikla. Znači, bike fitting se može raditi za bilo koju, za bilo koji model bicikla. I za MTB, i za cestovne, i za triatlon bicikle, i za downhill enduro bicikle. Znači, za sve se radi bike fitting i za svaku biciklu normalno postupak mrvicu drugačiji i može se na drugačiji način malo i gledaju neke stvari koliko će biti ta pozicija vozača agresivna na bicikli. Da li će biti onako 100% racerska ili će biti neka udobnija, ovisno sve o tome koliko si ti fleksibilan i koje su tvoje namjere u sportu ili rekreativno. Ok, znači kada mi je promjerio cijelo tijelo i fleksibilnost cijelog mog tijela, tu se gleda da i također i glava, znači koliko je taj kut
koliko možeš podići glavu prema gore, koliko možeš prema dole, jer kada si na bicikli u onom aerodinamičnom položaju, znači isto moraš gledati prema naprijed, vidjeti cestu prema kamo ideš, znači ne možeš imati neku agresivnu poziciju da je volan jako nisko, da ti je sic ovoga visoko i da onda ti ne možeš podići glavu da vidiš kamo ideš. I normalno opet mora biti taj neki kut gdje na dugoročno, na dugo vremena, na primjer na sat i pol dva, neće vrat početi bolit što si u toj aerodinamičnoj agresivnoj poziciji i gledaš prema gore. Znači to opet ne smije biti maksimalna fleksija vrata. Ovoga, kad se sve te mjere uzmu u obzir, onda se sjeda na biciklu i onda postavio mi je senzore, znači na lijevoj i na desnoj strani tijela, i kreneš sa vožnjom bicikla. I tu kompjuter onda čita kako ti, kako se tvoje tijelo ponaša na bicikli. Znači gleda se recimo kod pedaliranja, kako pedaliraš, ovoga, kad se gleda znači, iz ovog nekog smjera, kompjuter ti gleda kako tvoje koljeno kruži. Znači da li kruži cijelo vrijeme po istoj liniji okomito gore dole, ili dok pedaliraš da ti koljeno ide ovako malo lijevo desno kako stišćeš pedale. Znači to je isto vrlo važno, da li postoji taj neki pomak lijevo desno što ne bi smio postojati, znači moralo bi biti što je više moguće pravocrtno okomito prema dole. Gleda to i gleda te neke ostale kuteve koji su već u nekim dozvoljenim parametrima gdje sve lijepo to na ekranu imaš prikazano i Dejan normalno zna koliko to sve treba iznositi, tako da se onda pomoću podešavanja sica gore dole, napred nazad to izregulira dok se ne dobije što je idealnije moguće vrijednosti. I kad se to odradi, ovoga, gledali smo čak ručke na volanu, znači da budu idealno pomaknute sa vanjske strane prema unutrašnjoj strani volana, tako da bude za ruke i za zglobove što opuštenije i što jednostavnije za dostupit tim kontrolama, odnosno kočnicama, mjenjaču, svemu što već imaš na kokpitu na volanu, da ti tijekom vožnje ruke ne bi se umarale nepotrebno dok koristiš sve te komponente na volanu. I volan se opet podešava, znači, visinski po tvojim fleksibilnim sposobnostima. Ok, kad smo to odradili pomoću kompjutera, onda se još obavezno i vizualno Dejan to promotri i još jedan put premijeri sve, da je i vizualno sve ok. Znači, bez obzira na to što kompjuter daje vrlo precizne podatke, on još i vizualno tebe ispregleda i uvjeri se da smo stvarno napravili dobar posao po tom pitanju fittinga. I kad se to sve uvjerimo da je to sve ok, znači tu se onda bicikl steže i tako bude spreman za vožnju i s time bike fitting gotov. Ti onda dobiješ sve te mjere da biš si mogao doma, ako imaš za promijeniti neku komponentu ili nešto, ili promijeniti biciklu, da si možeš to vratiti na te dimenzije kao što je bilo podešeno na bike fittingu. S time da je važna napomena, kad se mijenja bicikla, pogotovo u mountain bike-u, čak ako kupiš biciklu za istu disciplinu, razlika je od brenda do brenda u geometriji bicikla i tu bi bilo poželjno opet otići, znači, na bike fitting da ti on to pogleda, jer nisu jednake mjere obzirom na tu geometriju bicikla od brenda do brenda, znači neće biti jednake mjere ono koje si uzeo. Biće otprilike slične, ali neće biti baš jednake. Tako da je dobro opet to stručno ići pogledati. To je samo ovako napomena, nije nužno, ali eto čisto da se spomene. I znači, ne možeš prenositi bicikla koji su za mountain bike na biciklu koja je za cestovnu. Zaključili smo za mene konkretno da meni odgovara veličina rame MTBA L, što i vozim, dok cestovni bicikl bi mi odgovarala veličina rame M. Znači, to isto kad kupujete bicikl, možete se savjetovati sa Dejanom koja veličina bi vam najviše odgovarala i koji model bi vam najviše odgovarao, ovisno opet o vašim dimenzijama tijela, ne, i poziciji, i fleksibilnosti i svemu ostalom. Eto, ukratko bi to bilo objašnjen bike fitting. Ako vam se video svidio, čak se i rimuje, možete, molim vas, lajkati ovaj video, proslijedite ga prijateljima, prošerajte ga, i ako baš želite ići ono ekstremni korak dalje, imate u opisu videa link na donaciju preko PayPala, odnosno možete me počastiti kavom
i tako potaknuti ovaj kanal da nastavi sa svojim radom i donosi vide sa sličnim sadržajem poput ovoga. Također u opisu videa puštam i kontakt za Dejana, znači ako vas zanima cijena za bilo šta od ovog što sam pričao, nemojte pitati mene, obratite se direktno njemu. Dejan je ono prva liga, zrači teškom pozitivom i odgovarala vrlo brzo na mailove i na poruke, tako da ono, javite se najbolje direktno njemu, objasnite mu kratko šta vam treba i on će vam se sigurno brzo vratiti sa povratnom informacijom. Eto, do sljedećeg videa, lijep pozdrav!